All right ili all right engleski jezik Prije nego što počnemo nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa subscribe kao i na malo zvono pored toga jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama upravo na vaš telefon Počinjemo sa all right All right kao pridjev znači dobro i najčešće stoji iza glagola be, feel, seem i look. Be znači biti, to je glagol postojanja i naravno uključuju se u ovo i ostali oblici glagola be kao što je is, are i am, was, were. Feel, osjećati, seem, činiti se ili izgledati. I look, također izgledati ili gledati. Sada prelazimo na naše primjere za all right. How are you? Kako si? I am all right. Dobro sam kao što sam već rekla. All right, znači dobro, a najčešće se nalazi iza glagola be, feel, seem i look. I naravno am potiče od glagola to be, dakle to je glagol postojanja, znači da sam dobro, dakle dobro sam. How are you? I am all right. Dakle, također umjesto how are you možete da postavite pitanje are you all right? Are you all right znači da li si dobro? I naravno možete koristiti naš prethodni primjer kao odgovor na ovo pitanje. I am all right. Dobro sam. U slučaju da niste dobro. I am not all right. Nisam dobro. Are you all right? I think he will be all right. Mislim da će on biti dobro. I feel all right. Dobro se osjećam. Kada želite nekome da kažete da se dobro osjećate, eto možete da učinite na ovaj način. I feel all right. I ovo je u skladu sa našim pravilom da se all right najčešće nalazi iza glagola be, feel, seem i look. I think he will be all right. I feel all right. Sally seems all right. Čini mi se da je Sally dobro. Dakle, imamo seems ispred all right. Seems ima nastavak s zato što je u pitanju present simple. This looks all right to me. Ovo meni izgleda dobro ili ovo mi se čini dobro. Ili ovo mi se čini da je dobro. Sally seems all right. This looks all right to me. It looks all right. Isleda Dobro. He doesn't look all right. On Ne Isleda Dobro. It looks all right. He doesn't look all right. All right se može koristiti i kao prilog. Prilaz se koriste kako bi modifikovali druge pridjeve ili čak glagole, ali čak i cijele rečanice. Naravno koriste se kako bi izrazili način, vrijeme, mjesto itd. I think she will do all right on the exam. Myslim, da će uraditi dobro na ispitu. Things are going all right for me. Kod mene je sve dobro. I think she will do all right on the exam. Things are going all right for me. Naravno, mi ovu rečenicu možemo bukvalno da prevedemo stvari idu dobro za mene, ali naravno možemo da kažemo kod mene je sve dobro. All right se so može koristiti kako bi započeli novu temu ili neku novu radnju. All right, let's start the meeting. Dobro. Hajde da započnemo sastanak. All right, what happened? Dobro, šta se dogodilo? Dakle mi započinjemo novu temu. Dobro, šta se desilo? Da vidimo šta se desilo. Naravno u ovom slučaju all right se najčešće koristi na početku naše rečenice. All right, let's start the meeting. All right, what happened? Vi možete i dva puta da koristite all right, all right u rečenicama. Samo što naravno moramo da ih razdvojimo zarezima. All right, all right, settle down. U redu, u redu, smirite se. Da pređemo na novu temu. All right, can we go home now? Dobro, možemo li ići kući sada? All right, all right. Settle down. All right, can we go home now? All right se u neformalnim situacijama može koristiti i kao pitanje. We are going in the morning. All right. Idemo ujutru u redu. Dakle, u ovom slučaju, pored toga što se all right prevodi kao dobro, također se može da prevodi kao i u redu. We are going in the morning. All right. I will order a pizza. All right. Ja ću naručiti pizzu. U redu. I will order a pizza. All right. Let's talk to Nina about this. All right. Hajde da razgovaramo sa Ninom o ovome. Da li je to u redu sa tobom? Naravno. All right se podrazumijeva da li je to u redu sa tobom kao naš prijevod Međutim, također jednostavno možete da prevedete ovo kao u redu. Hajde da razgovaramo sa Ninom o ovome u redu. Let's talk to Nina about this. All right. E sada imamo all right. Naravno, drugačiji je spelling. All right se može upotrebljavati na sličan način kao i all right. S tim da je neprihvatljivo koristiti termin all right u ozbiljnijim radovima jer je neformalan skraćeni oblik fraze all right. Dakle, kada pišete vaše radove ili eseje, koristite all right, odvojeni spelling. A naravno, kada ste u nekoj neformalnoj situaciji, kada se družite sa nekim, onda možete da koristite all right, na primjer, kada pišete poruku nekome. Dakle, kada pišete poruku nekome, možete da napišete all right zajedno sa jednim l. Are you all right? Je isto kao i are you all right? Da li si dobro? Isti je prijevod samo što, All right se koristi kada je u pitanju formalna situacija, a all right sa jednim l i zajedno se piše se koristi kada je u pitanju neformalna komunikacija, na primjer, dopisivanje s nekim. Are you all right? Naravno, mogući odgovor na naše prethodno pitanje je I am all right i I am All right. Dobro sam. Isti je prebod, isto se izgovaraju ove dvije riječi, ali se upotrebljavaju u različitim situacijama. Dakle, već sam rekla all right, kada se piše razvojeno i kada je all sa dva l, onda se koristi kada je u pitanju esej ili neki rad na fakultetu, u školi itd. A all right zajedno sa jednim l kada, na primjer, se dopisujete s nekim, kada šaljete pismo prijatelju, onako kada je u pitanju neformalna situacija.